Pa po meni robotska kosilica je, ne znam, neki robot koji bi onda kosio umjesto tebe dok ti piješ koktele. Pa ja mislim da je sigurno žena izmislila tu kosilicu. To je moja ideja bila još od kad znam za sebe, od kad sam počeo kositi travnjak. Da li postoji u današnje vrijeme uopće muški ili ženski posao? A kakva je to stroj? To na daljinski ili solo šljak? Leži pa iće, pa sedneš i gledaš kako drugi rade. To nema ništa ljepše od toga. Ja sviram, ona kosi. I roštiljom. Sa robotskom kosilicom može i peći roštilj i kositi travu, tako da mislim da je to neka savršena kombinacija. Čekaj, prijaviš se, izvuku te, dobiš makinu, sama radi. Po kiši ovo, čekaj, snijeg, čisti snijeg. Jedva čekam biti sama doma, tako da si mogu malo okućnicu srediti. I oni će to nama dati. Žeko! Čekaj, samo malo. Ti hoćeš reći meni da ću dobiti kosilicu za džabe? Ne. Ja mislim da Hrvati nikom ne vjeruju, pogotovo kad ti neko nešto daje, onda mu tek ne vjeruješ. Ja kao prvi hrvatski trebopazitelj sa sigurnošću mogu reći da to nije varka. Jesmo gledali prijaviti? Ne. Pa zašto? Volio bih da znam gdje se trebam prijaviti, da vidim kakve su sve uvjeti za takvo jedno posjedovanje jedne takve makine. Žeko! Ako je stvarno tiha, onda može. Pa naravno da znam staviti filmić na YouTube i moja baka to zna napraviti. Ja ću se prijaviti i tvrdim da ću ja kosilicu dobiti. Meni je u svemu tome bitno da ja mogu raditi normalno to što ja radim, čim se ja bavim, jer mi je to važno, u principu živim od toga. Bitno je jedino da ne ide susjedu, nego samo meni. Sigurno ću se prijaviti. Sad stvarno ljudi koji će se prijaviti za ove trebopazitelje, oni će naravno imati prilike kositi s tom kosilicom nekoliko mjeseci i nakon što odrade sve zadatke koje im mi dajemo, oni će moći zadržati te kosilice. Ne smeta njima, ne smeta ni meni. Mislim da ću se prijaviti. Ja bi se snimao s kosilicom na travi, gdje ležim pored nje, mislim da će to biti dosta i romantični prizor. Nemojte se zafrkavati. Vi dofurete kosilicu, a ja ću se onda snimati. I to je to. Jel smo završili, gdje se trebam prijaviti? Ja pozivam sve da se jave i sigurno će im se isplatiti ako budu uporni i ako budu vrijedni.